Današnja gošća je Ivana Mehle, predstavnica Hrvatskog zavoda za zapošljavanje područnog ureda Karlovac. Gospođa Ivana, dobrodošla. Evo, nismo se već dugo vidjeli u emisiji, ali zanima nas što ima novo na burzi rada, kako se to popularno kaže. Možda prije svega da krenemo sa onim što je primarna djelatnost Zavoda za zapošljavanje, to je posredovanje. Pa evo, kako to funkcionira, ima nekih promjena, ili tako? Dobar dan i hvala na pozivu. Da, obzirom da samo ime kaže Hrvatski zavod za zapošljavanje, svi nekako od nas očekuju da mi zapošljavamo. Ja se uvijek našalim, ali mi ne zapošljavamo. Mi imamo možda jedan put godišnje nekakvo slobodno radno mjesto i to je neka zamjena. Dakle, radi se o tome da mi posredujemo pri zapošljavanju, ali naravno da tu imamo nekih ograničenja. Ono po čemu nas svi pamte je neko staro vrijeme kada, ja ne znam, neka tvornica Josip Kraš recimo ili Velebit nazvao Zavod za zapošljavanje, tražio 10 radnika u proizvodnju. Naš savjetnik je 10 ljudi kontaktirao, uputio na razgovor i njih 10 je dobilo posao. Eto, takve su priče sa zavoda, recimo tako je to izgledalo nekad. I iako se cijeli sustav promijenio, imamo privatno vlasništvo, nekako ljudi još uvijek misle da mi imamo takvu ulogu. I onda misle da vi kao ništa ne radite, da kao nije to više to, pa eto, ima tu neki promjena. Mislim, činjenica je da na neki način u ono vrijeme je zapravo savjetnik sa zavoda odlučivao tko će gdje raditi. I danas naravno to nema veze s tim. Priča danas je puno jednostavnija ili složenija. Mi uputimo kandidate koje imamo u evidenciji zavoda poslodavcu na razgovor. I to je to. Poslodavac sam odlučuje kog će izabrati. E sada, najveći je problem tu što oni traže one radnike kojih mi u evidenciji zavoda nemamo. Ajmo reći, cijeli ukupni bazen naših stranaka se sada smanjio značajno. Tako da manje nego ikad možemo posredovati. Međutim, to ne znači da naši savjetnici u tom odjelu posredovanja nemaju posla. Treba zaprimiti sve te oglase. Treba ipak uputiti ljude najbliže, najsličnije tom traženom zanimanju. Tako da, recimo, to posredovanje se odvija. Međutim, evo, u prošloj godini, kada smo čak i ukinuli one osobne dolaske na zavod zbog poštivanja epidemioloških mjera i sve je zapravo jako dobro funkcioniralo, stranke su se javljale telefonom, mailom, naravno netko je i došao pa se to odradilo osobno, ali mi smo imali u prosjeku nekih 3700 osoba svaki mjesec, odradili smo nekih 43.000 individualnih sastanaka savjetnika i nezaposlenih osoba. Naravno, nešto telefonski, nešto mailom, najmanje osobnim dolaskom, ali savjetnik ne može posredovati ako stranku ne poznaje. Dakle, mora postojati taj kontakt, ali evo, zadnjih godinu dana, dakle, ne inzistiramo uopće na osobnim dolascima na zavod. I u principu ljudi se toga pridržavaju, brinu o svom zdravlju, brinu o našem zdravlju na taj način, tako da to funkcionira. Dobro, osim posredovanja, djelokrug Hrvatskog zavoda za zapošljavanje se prilično proširio od onih godina, jel, kad je to bilo isključivo posredovanje, pa evo, što sve obuhvaća? Svaki Hrvatski zavod za zapošljavanje, područni ured ima nekoliko odjela. Dakle, iako je posredovanje možda naša nekako najprepoznatljivija djelatnost, evo recimo imamo pravni odjel. To je odjel koji se bavi osobama koje iz zaposlenosti ulaze u našu evidenciju i stječu pravo na novčanu naknadu. Dakle, nekakav osnovni uvjet je da bi osoba stekla na to pravo, da je 9 mjeseci radila u zadnje 2 godine. I onda, ukoliko naravno nije dobila otkaz zbog vlastitog ponašanja skrivljenog ili sama dala otkaz, netko dakle, svakako, ako je sporazumni otkaz, onda ima pravo na naknadu. Ako je sporazumni otkaz, za nas to znači da je osoba rekla hvala, ja više ne bih radio. Aha. A na taj način onda ni država ga ne može u tome poticati, podržavati i dati mu novčanu naknadu. Aha. Dakle,
Mi u pravilu u svakoj našoj stranci novo prijavljenoj damo ovaj zahtjev za novčanom naknadom da svejedno provjerimo da nam netko ne promakne, da nekog ne oštetimo. Provjerava se dakle u pravnom odjelu da li osoba ima na to pravo, koliko dugo, u kojem iznosu. Jer recimo u prošloj godini odrađeno je nekakvih 12.000 tih zahtjeva i isplaćeno je 28 milijuna kuna. Mm-hmm. 28,5 milijuna kuna mm-hmm. zapravo. Dakle, to je jedan ogroman posao, to su ogromni novci i to je nešto... Dakle, ljudi koji dobiju otkaz ne svojom krivicom, eto, tako to je to. Najčešće znači, se to poslodavac radi... je odlučio da ne treba ili ne želi imati više tu osobu ili što, to je to. Najčešće ovaj, su to oni prestanci rada zbog ugovor na određeno. Dakle, radiš na određeno vrijeme, po isteku toga dolaziš na zavod i ukoliko imaš 9 mjeseci staža u 2 godine zadnje, stječeš pravo na novčanu i tu se još radi o poslovno uvjetovanom otkazu, odnosno ono što kolokvijalno kažemo tehnološki višak. Mm-hmm. Dakle, u tim slučajevima. Da recimo, ovaj, znači, to je taj jedan odjel koji se bavi, dakle, mogu reći, vrlo važnim stvarima. Onda, recimo, imamo financijski odjel. Sve novce koje Hrvatski zavod izda prema nezaposlenim osobama, prema poslodavcima, se kontrolira. Da li je to sve tako kako treba biti, da li su poslodavci ispoštovali ugovorne obveze koje ovaj, su recimo za korištenje mjera bili dužni poštivati. Sve nepravilnosti moraju se utvrditi i mora se obračunati povrat plus kamata. Na taj način recimo samo u prošloj godini mi smo ukupno nekih 2 milijuna kuna potraživali, potražujemo i to se onda rješava. U velikom dijelu poslodavci i nezaposlene osobe vraćaju sredstva koja su im nepripadno isplaćena. Kad spominjem tu nezaposlene, to vam je recimo vrlo često da osoba pred kraj radnog vijeka dođe na našu evidenciju i prima novčanu pomoć. I onda prima tu ovaj, pardon, novčanu naknadu. I onda nam jednog dana, recimo ovih dana, dođu sa rješenjem sa Zavoda za mirovinsko osiguranje da su u penziji od 1. veljače. Naravno, dakle, sva sredstva koja su im isplaćena od veljače do sada osoba će vratiti u času kad dobije ove zaostatke mirovine. Uh-huh. Dakle, međutim, to su recimo ti troškovi koje smo imali na osobu i koje sada potražujemo nazad. Onda, dakle, uz pravni, uz financije imamo tu odsjek mjera aktivne politike zapošljavanja. Naš najjači odjel koji uz ovu COVID mjeru potporu, odnosno potporu za očuvanje radnih mjesta, provodi one uobičajene mjere Zavoda za zapošljavanje koje godinama već postoje. Ja bih sada rekla da smo samo na području Karlovačke županije u zadnjih godinu dana isplatili, znači isključivo pričam o Karlovačkoj županiji, mm-hmm. nekih 190 milijuna kuna. Mm-hmm. Istovremeno smo obrađivali i zahtjeve poslodavaca iz ostatka Hrvatske, iz onih ureda koji su bili preopterećeni. I tu je još dodatnih barem 50-60 milijuna kuna. Dakle, to je jedan mali bankarski sustav, ja to kažem, u kojem radi sada najviše ljudi, jer smo ljudi iz drugih odjela odsjeka povukli da ispomažu tu dok bude potrebe. Tako da zapravo svi imaju posla. Ono što redovno bi obavljali, a zbog korone ne rade, eto sad su priključeni mjerama kako bi sve to bilo isplaćeno na vrijeme, jer znamo da su potpore za očuvanje radnih mjesta zapravo plaće, ona od 4.000 kuna, eventualno manje. Jesmo li sve o djelokrugu rekli? Uglavnom, to je to. Ima toga puno, ali sad možemo još malo po temama detaljnije. Može ovako. Recimo, usporedbe radi. Još prije par godina sredstva koja su se vrtila u odjelu u odsjeku mjere aktivne politike zapošljavanja iznosila su godišnje 2 milijuna kuna. Mi sada pričamo... Dakle, 190 smo, plus ovih 50. Tako je, da. Znači, mi uspoređujemo 2 milijuna kuna i 250 milijuna kuna. Dakle, apsolutno smo imali posla. U prošloj godini odrađeno je strašno puno prekovremenih sati, radnih vikenda, kako bi zapravo svi naši sugrađani dobili te svoje plaće na vrijeme, usprkos ograničenjima koje su njihovi poslodavci imali zbog
COVID-a. Jedna sasvim druga percepcija u javnosti, ako se gleda samo na posredovanje kod zapošljavanja i u današnje vrijeme kad je internet, kad ljudi sami zapravo mogu do većine informacija doći i zapravo je normalno da onda njima ni ne treba posredovanje u tom klasičnom smislu kao što je to bilo nekada. Da. Ali ove sve druge stvari koje radite govori nešto drugo da se radi uglavnom. Da. Pa evo možda da, kad ste spomenuli mjere aktivne politike zapošljavanja, da nastavimo s tom temom sada. Dakle, ta mjera očuvanja radnih mjesta bila je među najpopularnijima. Koje su još mjere ovako koje se provode? Je li bilo kakvih promjena vezano uz pandemiju ili je sve išlo po planu? Prošle godine smo u periodu od ožujka do srpnja imali obustavu ostalih mjera. Dakle, išla je samo mjera očuvanja radnih mjesta. Međutim, već od 1.7. smo počeli zaprimati ostale mjere. Evo, spomenut ću, ajde, samo zapošljavanje. Dakle, apsolutno mjera koja zadnjih, pa rekla bih, 3 godine je doživjela ono boom. I jako puno zahtjeva je došlo, jako puno ih je odobreno usprkos cijeloj situaciji sa koronavirusom, jer priče s kojima ti mladi budući poduzetnici nam dolaze su zapravo dobre i uspješne. Osim toga, mi već sad nekoliko godina pratimo iskustva onih koji su prije par godina koristili samo zapošljavanje i zapravo najvažnija stvar, njihova održivost je odlična. To je nekakvih u našoj županiji 76%. Dakle, da opstaju raditi i po nekoliko godina, evo sad koliko ih pratimo, to je jako dobar rezultat. Tako da, to je mjera koja u krajnjoj liniji i najviše košta zavod. Recimo, u prošloj godini nekih 6,5 miliona kuna je bio trošak samo te mjere. Ove godine se ta mjera nastavila i naravno da imamo mnoštvo zahtjeva, naravno da neke odbijamo. Moram priznati da rijetko, ali iznimno rijetko se desi da nakon prigovora ipak uvažimo i mjeru samozapošljavanja odobrimo, jer kažem, iskustva s time su jako dobra i u startu imamo jasna pravila šta prolazi, šta ne prolazi. Skala bodovanja je vrlo jednostavna i transparentna, tako da u biti nema tu puno grešaka. Može se eventualno desiti da osoba kod pisanja tog poslovnog plana i obrazlaganja poslovne ideje ne navede sve što je zamislila. I onda se tu događa, recimo, neka dodatna dopuna, nešto ispadne još na novo, pa na osnovu toga se ipak odobrava. Onda imamo mjeru obrazovanja, koja nam je jako važna, jer nezaposlene osobe da imaju znanja i vještine za zapošljavanje ne bi bili kod nas. Dakle, mi moramo raditi na tome da im povećamo zapošljivost i nudimo im i uključujemo ih u obrazovanja s kojima procjenjujemo da će relativno lako naći posao. Ono što bih tu mogla spomenuti, recimo prije 5 godina kad sam postala predsjednica, apsolutno glavno pitanje je bilo: joj, jel znaš za neki posao, jel me možeš negdje preporučiti? Danas, ja se ne sjećam da me to netko pitao. Sada je pitanje od strane poslodavaca i glasi: jel imate radnika? Jel imate radnika? Dakle, stvari su se značajno promijenile. Činjenica je dakle da smo pali na trenutno 3000, ispod 3000 nezaposlenih u županiji. I njihova zapošljivost, dakle, često je upitna, pa s tim obrazovanjem onda im povećavamo šanse za zaposlenje. Javni rad nam je uvijek odlična mjera zato što uključuje one najteže zapošljive skupine nezaposlenih, dugo trajno nezaposlene, dakle preko 3 godine kod nas. I na taj način oni dobivaju priliku za uključivanje u svijet rada. Imamo jako puno zapravo na terenu lijepih priča gdje su se ljudi iz dugotrajne nezaposlenosti kroz javni rad, kroz društveno korisne poslove naprosto digli i nakon toga dobili zaposlenje na otvorenom tržištu rada za punu plaću, veću od minimalca.
Dakle, nešto što ono apsolutno podržavamo. Evo, što se tiče mjera, to bi bilo onako grubo toliko. Spomenuli ste da smo po stanju nezaposlenosti pali ispod 3000, što nije bilo, ne znam, kad i kad. Godinama. Pa evo, možda malo više detalja o stanju nezaposlenosti, koja struktura je, što se traži, čega ima previše. Pa recimo, evo, prošla godina koja nam je onako bila... Pitali smo se kako će zapravo sve to s koronom ići i koliko će se reflektirati na tada zaposlene radnike. Moram priznati da smo imali nekako povećanje sa 3300 osoba prije korone na 3700 osoba u najgorem trenutku. Dakle, to je nekakvih 400-500 osoba više je ušlo u evidenciju uslijed korone. Naravno, nisu svi dobili otkaz, tu je bilo i ljudi koji su došli iz dugotrajne nezaposlenosti, pa eto, došli se prijaviti na zavod. Djeca iz škole, bilo srednje, bilo faksa, su se prijavili. Dakle, cijeli ta virus nije baš tako pomrsio konce kod nas na zavodu, niti nezaposlenima, niti radnicima prvenstveno. Sada nam taj broj, dakle, pada. I ono što primjećujemo i brojimo, sve brojimo, je povećanje oglasa objavljenih kojima se traže radnici. Dakle, mi sada imamo više oglasa nego u 2019. godini, koja je zapravo na tržištu rada bila odlična, bilo je puno zapošljavanja. Evo, ove godine se traži još i više od toga radnika, što zapravo ne čudi, jer, ajmo reći, taj bazen nezaposlenih se sada značajno smanjio. Prema podacima sa mirovinskog, sa Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, mi bilježimo porast broja radnih mjesta u našoj županiji. Dakle, to je ta priča da danas svi koji mogu i znaju, ne samo mogu, nego i znaju raditi, oni rade. I traži se uporno radnik više. Da. I kada poslodavci objavljuju oglase, mi im u startu kažemo koliko na nas mogu računati i oslonice. Međutim, oni objavljuju oglase, naravno, i to je dobro, čak i kada mi nemamo radnike koje oni traže. Bitno je znati da ljudi mijenjaju danas poslove. Prelaze od jednog poslodavca k drugom, ponekad se čak i radi o istom poslu, nekad se potpuno mijenja profesija, djelatnost i slično. Dakle, osobe koje su u radnom odnosu prate te oglase i javljaju se na njih. Dakle, više nije to samo posao za savjetnika na zavodu da posreduje, da nađe nekog najsličnijeg kandidata traženom radniku, nego doslovno si poslodavci jedni drugima preotimaju radnike. Da, čak i ne iz istog sektora. Da, može, da. Ne znam, neko iz građevine otići u ugostiteljstvo i obrnuto. Ako imate vještine i sposobnosti, ono što je najbitnije da želi raditi i da ima osnovne neke sposobnosti da može savladati, da nauči, neke se stvari mogu naučiti. Dobro, evo, što se tiče nezaposlenih, velik dio čine i osobe s invaliditetom i tu imate dosta angažmana, pa evo, da, kako su vaše zapažanje, imali nekih pozitivnih pomaka? Znamo da osobe s invaliditetom su teže zapošljive i to značajno teže. Pa obično pričamo o nekih 200 osoba sa invaliditetom i naravno svi oni imaju neke ozbiljnije poteškoće. Oni imaju želju za radom, znači to nije upitno, međutim imaju fizička ili, ne znam, mentalna neka ograničenja. Tako da, recimo, gotovo 50% njih, znači svaki drugi, ima neki mentalni poremećaj. Znači, ima jako malo poslova koje oni mogu obavljati. Isto tako, njihovo obrazovanje seže maksimalno do trogodišnje srednje škole i u pravilu se tu radi o pomoćnim zanimanjima. Dakle, ne kažem svi, ali većina, pričamo o tome. A moramo znati da na pomoćne poslove kod poslodavaca danas se javljaju ljudi sa, da ne kažem, prvostupnici, znači sa studija. Samo da dobiju posao u firmi u kojoj žele raditi i napredovati.
Međutim, iako možda zvuči tako loše, trećina njih je lani recimo našla zaposlenje, dakle od nekakvih 187 s krajem godine osoba s invaliditetom, njih 60 je dobilo posao. Najčešće se to radi o zapošljavanju u prerađivačkoj industriji. Mm-hmm. Dobro. Isto značajna skupina, ranjiva skupina na tržištu rada su i žene, osobito one starije životne dobi. Kakva je tu situacija? Da, žena uvijek imamo u evidenciji nešto više od muškaraca. Tako, od 50 do 60% žena u svakom trenutku imamo. E sad, njihova problematika, više čak ne bih rekla ni da su djeca, jer zaista evo u našoj županiji imamo sada već toliko vrtića da malo kojoj ženi je briga o malom djetetu problem. Sad se tu često radi o osobama bez ikakvog radnog iskustva koje su u godinama. Radi se o lošoj obrazovnoj strukturi. Često imaju zanimanja koja nisu tražena na tržištu rada. I da, nekakvi pozitivni trendovi se događaju i recimo prošle godine nekakvih 2200-300 žena se zaposlilo. Dakle, to je nekako opet povećanje u nekakvim udjelima kad gledamo. Međutim, da, uvijek su u nepovoljnijoj dakle situaciji, prvenstveno dakle dobna struktura i obrazovna struktura, te pomanjkanje radnog iskustva. Uh-huh. A vi ste partneri na projektima Zaželi, jel tako, koji je baš usmjeren na zapošljavanje te skupine, evo kakva su iskustva? Da, srećom evo natječaj Zaželi je doživio i drugu fazu, dakle iz prve faze projekti što su završili, sad se nastavljaju. Oni su zaposlili 200-250 žena sa našeg područja koje su brinule o nekih 1300 osoba starije životne dobi. Odlični projekti koji su jako puno doprinijeli i samim ženama koje su radile tu kao gerontodomaćice, kao i ovim osobama na terenu. Dakle, tu se izbjegla nekakva i prerana institucionalizacija starijih osoba, oni ostaju kod svoje kuće, dobivaju skrb kako god trebaju, te žene im ono kod kuće pomažu u apsolutno svemu, od odlaska u dućan, plus što ih vode liječniku recimo, pospreme im kod kuće, a ponekad naprosto sjednu s njima i popričaju, jer tim starim ljudima primijetili smo da često fali zapravo malo razgovora. Jeste li imali neke edukacije za tu vrstu zapošljavanja za gerontodomaćice? Znam da je bilo prijašnjih godina nešto se radilo. Ima li sada trenutno toga? Svake godine imamo ili obrazovanje za gerontodomaćice ili njegovateljice, a ponekad i oboje. Međutim, kroz projekt Zaželi su se mnoge žene školovale, najčešće za gerontodomaćice, tako da sad smo smanjili malo neke kvote za to. Ali evo, spomenula bih jednu zgodnu pričicu iz stvarnog života. Školovali smo ženu za to zanimanje, ima sad već puno godina, i kaže ona meni, znate, veli, jako dobro vam je to, veli, em nam platite školarinu, platite nam prijevoz, date nam džeparac za vrijeme trajanja tečaja. Moj muž je, veli, prije par godina išao isto na tečaj, ali tad niste davali džeparac. Mislim, nećemo raditi ljudima probleme, pa sam odšutila. Ali da, zapravo kada upućujemo ove naše stranke na obrazovanje, pokrivamo im dakle i trošak prijevoza i taj neki džeparac, tako da ono dok izbivaju iz kuće radi školovanja, pogotovo kada je recimo praksa u pitanju, pa i zaista nema ona o satima, jer praksa traje 8 sati, eto da si onda mogu priuštiti kavu i gablici slično. Evo, cijeli paket se pruža. Ono što je isto djelokrug Zavoda za zapošljavanje i godinama je profesionalno usmjeravanje. Evo sada je vrijeme završetka osnovne škole, izabira srednje škole, pa evo što je u tijeku, kakva je situacija? Eto, nažalost, ova školska godina se odvijala
kako se odvijala i imali smo značajno manju suradnju sa školama nego svih prijašnjih godina. Kad pogledamo prijašnjih godina, dakle, nije bilo škole koju nismo posjetili i odradili ili roditeljski sastanak ili predavanje za učenike. Taman smo bili krenuli spuštati prema nižim razredima. U nekim školama radili smo već sa četvrtašima. Onda smo uveli rad sa učenicima šestih i sedmih razreda upravo zato da ih što prije počnemo uvoditi u tu priču, a ne da dođe osmi razred kad je frka panika i kad već zapravo bi trebalo po prilici ipak znati kud, šta i kako. Međutim, naravno, radili smo sa školama koje su nas tražile. Ono što mi uvijek propagiramo je da, pogotovo na roditelje apeliramo, da svatko svoje dijete mora procijeniti zapravo za šta bi to bilo najbolje da se školuje, ali voditi računa o zapošljivosti zanimanja. Jer nije baš jako dobar odabir neke četverogodišnje škole s kojom će završiti na zavodu i nikad u struci neće raditi. Osim toga, uvijek kažemo, četverogodišnja škola je priprema za studij, dakle za djecu koja će nastaviti studirati. Dakle, ići u trogodišnje zanimanje je zapravo dobar odabir za sve one koji ne vole učiti. A ja bih povukla ipak nekako tu istaknula da to što netko ne voli učiti i što nije dobar đak, apsolutno nema veze sa tim kakav će taj mladi čovjek jednog dana biti osoba i radnik. Često puta u djece u školama čujemo da su naprosto etiketirani kao lijeni, kao loši, zato jer su nezainteresirani za ono školsko gradivo. I u krajnjoj liniji ne može se tu šta puno pomoći. Nekoga to ne zanima i to je u redu, ali ne znači da odabirom neke dobre škole, stjecanjem zanimanja s kojim će biti uspješan u radu, se neće razviti u odličnog čovjeka. Dakle, školski uspjeh i uspjeh kasnije u životu nisu baš često povezani. Trebamo se samo oko sebe okrenuti i pogledati koliko je, ajmo reći, uvjetno loših đaka zapravo napravilo karijere, postalo uspješno i još važnije, postali su odlični ljudi. Hrvatski zavod za zapošljavanje izlazi u susret i studentima. Dakle, redovito nam se obraćaju da bi svoju stručnu praksu obavljali kod nas. Nikog nismo odbili, jako smo ponosni na to, volimo im pokazati što radimo, upoznati ih sa djelokrugom rada zavoda. I imala sam situaciju da je jedna djevojka, studentica, mi rekla, pitala sam ju, rekao, sprema se 5 godina mature i tako, je se planirao kupljenje i kaže ona, da, i jedva čekam. Način na koji je to rekla, onako malo me zaintrigirao i pitam, rekao, dobro, što tako veselje? Pa veli, velika mi je želja stati pred moju razrednicu i reći joj što sam postigla, koji studij sam upisala, jer mi je 4 godine u školi govorila da od mene nikad ništa neće biti i da ja studij mogu prekrižiti. Nažalost, to nije rijetkost. Nažalost, previše se pažnje poklanja tim ocjenama u školi i školskom uspjehu, a on uopće ne govori o nama kakvi ćemo zapravo kasnije biti radnici i ljudi. Konkretno, evo, ta mlada djevojka je završila studij s kojim će ona birati gdje će raditi. To je zanimanje iznimno traženo, dobro plaćeno, a recimo u školi je, i vjerojatno ne samo od razrednice, nego i ostalih, sigurno bila etiketirana kao netko tko će biti neuspješan. Djeca se s tim ne znaju nositi i prihvate da su slabi, da su neuspješni. Jako je teško imati onda s takvim startom napraviti nešto. Rijetki su otporni na tu kritiku i zapravo mislim da djecu u školi treba puno više poticati, usmjeravati se na ono u čemu su dobri, jer svatko, apsolutno svatko je u nečemu dobar, ali treba si dati truda i naći ono u čemu je svako dijete dobro, poticati to, ohrabrivati ga i to je to.
ići u korak s vremenom. Na kraju krajeva puno se toga promijenilo od djetinjstva možda roditelja pa do današnjeg dana, a ostalo je u glavama ljudi još onaj sistem nekada kad su bile te velike tvornice i kad je bilo bitno zaposliti se i onda radiš cijeli život taj jedan te isti posao. Sad su vremena druga. Evo i ova mjera samozapošljavanja pokazuje da zaista nema granica, ono, svašta se može raditi. Bitno je da čovjek vjeruje u sebe i da ima podršku, evo, može naći između niza podrški, može naći i kod vas dosta toga, pa evo, isplati se i pitati i potražiti pomoć, jel tako, pružit ćete i neki savjet. Naravno, mi nismo otvoreni samo za nezaposlene osobe, dakle mi na dnevnoj bazi surađujemo sa poslodavcima, sa roditeljima, sa učenicima, sa ljudima koji su u radnom odnosu pa se raspituju o nekakvoj svojoj perspektivi, ljudi rade planove i to je sve odlično da se takve stvari promišljaju. Internet je sigurno otvorio prozor u svijet, mladi ljudi vide šta ljudi vani rade, što mladi ljudi vani rade u inozemstvu, dobivaju od njih ideje, neko smisli nešto svoje i recimo i to poduzetništvo ipak, rekla bih, je već ušlo, ne da ulazi, nego je već ušlo na naše prostore i to nam je jako drago jer, kažem, rezultati su im jako dobri, uspješni su u tome što rade, rade to sa ljubavlju, sa entuzijazmom. I nadamo se da će tako i nastaviti. Gospođo Mehle, hvala vam na ovom gostovanju, na evo nizu zanimljivih informacija. Naravno da ima još toga, još puno što nismo uspjeli u ovom kratkom vremenu, ali bit će prilike. Hvala vam lijepa, do sljedećeg puta. Hvala još jednom na pozivu. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Vidimo se sljedećeg tjedna.